Pet osoba povrijeđeno je u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na autoputu Gradiška Banja Luka kada je došlo do sudara Opel Corse i MG-a, potvrđeno je za TV. Nesreća se dogodila oko 12 časova i 30 minuta u mjestu Cerovljani u smjeru prema Banja Luci. Uslijed udara MG se prevrnuo i završio na krovu dok se Corsa prevagnula na bok. Svi povrijeđeni su prevezeni u hitnu pomoć u Gradišci gdje im se ukazuje ljekarska pomoć. Prema nazvaničnim informacijama niko nije životno ugrožen. Na licu mjesta obavljen je policijski uviđaj.